Što je zajedničko školskom igralištu u Petrijancu i svjetskom prvenstvu u rukometu? Gol koji proizvodi Zvonko. Prije 50 godina počeo je s jednim strojem, danas zapošljava 20 radnika. Tvrtku je proširio zahvaljujući fondovima ministarstva, županije i općine. Na nekom drugom mjestu bi nas ta investicija sigurno 3 puta više došla nego kad je ovdje. Radi se i u ovoj tvornici PVC stolarije. Sredstva su povukli iz Brisela, isto očekuju i od države. Vidimo da novaca ima, samo ih treba usmjeriti u prave kanale, ne? A to su mali poduzetnici jer oni ipak privređuju ove države. Ne? Iz grada na selo lani se preselio i Mario. Uz 15 kamiona u Petrijanice stiglo je 40 radnika. Kazala nam se prilika da kupimo parcelu i u razgovoru sa načelnikom imamo vrlo dobar odnos i vrlo brzo smo realizirali. Načelnik općine, jedan od mlađih u Hrvatskoj, volonter je. Fotelju je preuzeo s 1,5 milijuna kuna dugova, riješio financije i okrenuo se budućnosti. Krenuli smo sa smanjenjem cijene vrtića kao pomoći mladim obiteljima. Imamo 42 studenata koje stipendiramo. Financijski se to može, ali samo uz prijave na razna ministarstva i europske fondove natječaje. To prepoznaju i mlade obitelji. Ove godine rođeno oko 60 djece. Vrtić se širi, polovicu plaća općina, polovicu Ministarstvo demografije. Očekujemo da se nadograde još 3 grupe, da budu sva djeca koja žele biti u vrtiću, mogu dobiti vrtić, da se zaposle novi ljudi. Još samo da djeca to prepoznaju i ne napuste ovo gnjezdo. 20 minuta udaljena Slovenija zove većim plaćama.